još jednom i samo jedna ispravka. Važno da su rekli Toncu što treba pustiti. Dakle, gledali smo igre iz Banata, koreograf je bilo Radlonic, a sad molim ti za našeg Tonca jedan veliki pljesak. Naš Dejan Ivakić i večeras je s nama. Na pozornicu dolaze slavljenici. Članovi SKD prosvjete pod odbora Okučani, a izvješće nam pjesme i igre iz Slavonije. Pozdravimo našu Okučance.
sve imaju. Razda, dolaze nam na pozornicu najmlađi Kuda Tkanica. Samo ukratko, Kutkanica iz Okučana osnovane 2002. godine okuplja oko 35 članova različitih uzrasta. Djelatnost Kuda ostvaruje se kroz folklornu sekciju starijeg i mlađeg uzrasta te tamburaško harmonikašu. Od 2002. godine društvo je organizator susreta folklornih skupina Republike Hrvatske pod nazivom Obnovimo baštinu, koja se i smatra jednom od najorganiziranijih smotri u Hrvatskoj. Zahvaljujući tomu, kroz Okučane do sada prodefiniralo oko 350 kulturno-umjetničkih društava iz zemlje i inozemstva. Kud je nastupao na pozornicama diljem Hrvatske kao izvan njezinih granica, i to u Austriji, Mađarskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Sloveniji i Francuskoj. Zapažen nastup imali su na federalnoj televiziji Bosne i Hercegovine u glazbenoj emisiji Folk Show, a na međunarodnoj smotri folklora Balaton Folvar u Mađarskoj osvojili su prvo mjesto. U Okučanima žive ljudi iz 135 župa bivše države, tako da se u Kudu doista trude njegovati običaje i plesove kako autohtonog stanovništva, tako i oni koji su tu doselili poslije rata. Nagrađivani su brojnim nagradama, a uvijek ističu da im je najdraža srebrna plaketa općine Okučani. Najmlađi su jako nestrpljivi i vidjet ćete jako veseli. Mislim da ćete dlanove odmah zaposliti. Kud Tkanica i Podravski Svati. Bye.
Mislim, načelniče Ilija, dogovorite se i kupite novi mikrofon, jel može? Odnosno sale. Dajte, molim vas, jedan pljesak, stvarno sam se zahvalila. Osnovani su 2007. godine, ove, odnosno prošle godine su slavili 10 godina postojanja i rada. U pododboru djeluje pjevačka jedna i folklorna sekcija koja je ujedno i najbrojnija. Kažu ovako, plešemo i pjevamo pjesme i plesove Slavonije, svoga kraja u spratnju glazbenog sastava koji ih uvijek prati na svim probama i nastupima. Do sada su imali mnogobrojne nastupe od Viškova, Garešnice, Silaša, pa onda su nastupili u mjestu Veliki Poganac, Mali Gradac, Spanija, evo u Okučanima, u Gradiški i u još mnogo mjesta. Nastupali su i na međunarodnim smotrama Obudovac Bosne i Hercegovine i Slankamen Srbija, kao i na danima srpske dijaspore u Sloveniji u Ljubljani. Prikazali su zapravo pjesmu, ples i običaj svoga kraja. A večeras će nam se, evo na 20. obljetnici SPD prosvjete pod odbora Okučani, predstaviti koreografijom Slavonije Smiljane Glumičić, a naziv koreografije Našim šorom Jagodo. SKD prosvjeta pod odbor Virovitica.